žalosno je što je ta rasprava o kojem govorimo fokusirana na branitelje zato što ih ima najviše. Ja ću podsjetiti na Ustav RH po kojemu je svakom građaninu RH pravo i obaveza braniti domovinu. Nažalost, u Hrvatskoj je došlo do rata i normalno je da se, naglašavam, država pobrine za civilne i vojne stradalnike Domovinskog rata i branitelje, dakle koji su imali tu sreću da se sa ratišta vrate živi i zdravi, da nastave raditi i doprinijeti razvoju RH. I ovo zastranjivanje u raspravi po meni je hotimično napravljeno. To što je možda moja podrška tom zakonu zbog toga sada upitna, o tom potom. Naime, ja sam isto hrvatski branitelj i po ovom i bilo kojem drugom propisu ja de facto toga neću imati ništa, niti želim imati nešto. Pogotovo kada dolazi na ovakav način. Naime, ako mi govorimo o braniteljima, po meni bi bio red da sve što se braniteljima daje ide preko Ministarstva branitelja. Zato ga i imamo. Ovako, sve što se daje braniteljima oduzima se generacijskoj solidarnosti, to je radnički novac iz mirovinskog sustava. A onda isto tako država proračunski ulijeće jer to nije dovoljno. Država neka daje. Ali ajmo napraviti čist račun šta je na temelju sustava generacijske solidarnosti, a šta je za branitelje. I braniteljima da, treba dati više. Ali ovdje smo izmjenama tog zakona koji se postupno ukida umanjenje mirovina po posebnim propisima, kolokvijalno zvane povlaštenima, jer one to i jesu kad je riječ o saborskim mirovinama, dajemo neku mrvicu i braniteljima. Ajmo vidjeti ruku na srce koliko će branitelji dobiti realno u nominali kao posljedica ovog zakona. I skidam kapu ministru koji će to morati rješavati. Ja skidam kapu svakom ministru svake vlade, ministru rada. Jer ja mislim da je njegov zadatak među najtežima, da je to jedan od najtežih resora u bilo kojoj vladi. I normalno je da će se sve fokusirati na domoljublje, na mahanje zastavama i licitiranje ko je veći Hrvat, ko je manji Hrvat, ko je izdajica, ko nije izdajica. To je fantastično dobra retorika. Jer ovdje su branitelji doslovce alibi zato da bi se digle povlaštene mirovine, pogotovo saborskim zastupnicima koji su bili to u prošlom stoljeću. I sad ćemo licitirati braniteljima zato da bi sebi omastili džep. Barem onima koji su bili zastupnici i ministri i članovi vlade u prošlom stoljeću. Jer ako ćemo biti zločesti, a vidim da želimo biti zločesti, onda se to vrlo lako tako da protumačiti. Dan danas ja ne mogu skinuti stigmu sa sebe. Ne mogu skinuti sa sebe. Ja kad idem riječki korzo, ljudi kaže kak je u saboru, a kaže super će biti tebi, imat ćeš saborsku mirovinu. Ja pola sata moram čovjeku objašnjava da ja sa saborskom mirovinom neću imati nikakve veze. I to je ta stigma i zato trebamo imati ozbiljnost pristupa prema mirovinskom sustavu. Jer tu stigmu koju imaju saborski zastupnici, ja sam namjerno govorio o saborskim zastupnicima, nisam govorio o braniteljima. Jer nažalost i branitelji imaju tu stigmu. Pitanje ko je fabricirao tu stigmu, zašto je ona takva? Da se razumijemo, nama još uvijek broj samoubojstava branitelja raste, to je žalosno. Neovisno o tom zakonu i kao posljedica to, ajmo pristupiti tome ozbiljno. Ja sam činjenica razmišljao i stručno sam više manje pokušao raspravljati, osvrnut ću se na članak 3. Zbilja evo ga i ministru sam rekao, imam dilemu da li da se izda rješenje ili da se ne izda rješenje. Činjenica je da zbog obiteljskim mirovinama nama je zbilja sustav mirovinskog osiguranja, dakle HZMO je zbilja opterećen rješavanjem tog problema, izdavati još rješenja za svaku pojedinačno pravo kod povećanja mirovine bi sigurno opteretilo sustav, tako da ta sugestija je u redu, dapače ona bi vama bila politički plus jer dobiš rješenja, a vidi Plenković mi je vratio. Aha, hvala. Ono
što je HDZ prije 17 godina oduzeo, a o drugim vladima o tom potom možemo razgovarati. Da, teško je sad rezimirati ovu raspravu uzimajući u obzir sve što se događalo tijekom poslijepodneva, ali ću podsjetiti i naglasiti na jednu stvar. Dakle, da bi otklonili te stereotipe o povlaštenim mirovinama, Klub Socijaldemokrata je de facto zaštitio primanjima svojim amandmanom. Pa ako nam je zbilja to stalo do branitelja, onda pozivam parlamentarnu većinu, odnosno predlagatelja, da učini svojim taj amandman. Jer on zbilja brani najniža primanja, dakle u njemu se de facto traži izjednačavanje sa minimalcem. Ako nam je stalo. Ako nam je stalo da hrvatski branitelji ne budu sirotinja ili da ne budu stajali na redovima u centarima za socijalnu skrb. Još nešto šteti hrvatskim mirovinama i hrvatskim braniteljima, a to su, nažalost, to ću upozoriti, dakle, jer i to ide iz sustava generacijske solidarnosti, ne kažem da ne treba biti, ali korodira naš sustav, kakav ga poznajemo, u kojemu sam, evo ga, još uvijek polemiziran sa kolegom Hreljom, a to je takozvane HVO mirovine. Mi moramo znati da može se priznati udio u ratu, ali zbog ulaska Hrvatske u Europsku uniju upitno je kako ćemo mi to opravdati. Jer onda moramo to priznati kao da je hrvatski staž, samo ćemo to morati onda tako regulirati. Jer ako su to nekontributivna davanja prema građanima s prebivalištem u inozemstvu, onda ne postupamo sukladno direktivama Europske unije, a koje su vezane za socijalne osiguranje. Dakle, predlažem samo transparentnija rješenja, jer je to i pitanje isto tako odvajanje i stavljanje crta, veću transparentnost za šta se kome daje, jer ima pravo imati. I vezati određene prihode za određene troškove. Na temelju toga napraviti novu zakonodavnu infrastrukturu, za koju Silvano kaže da je možda kasno, ali mislim da možda je trenutak da zbilja imamo jedan pogled u budućnost i da ostvarimo sve onako kako bi trebalo biti ostvareno, jer ovako gurajući sve u đuture, to je situacija koja je daleko od toga da nismo naslijedili, više ne razlikujemo ni kruške ni jabuke. Evo, zahvaljujem.